nije to rat heroja kao što je bio drugi svjetski rat, pa što ja znam ovo ono. Ovdje je rat, onaj nacionalni rat. U nacionalnom ratu ne možeš ti nikad zdvojiti čovjeka kao heroja. Pa ako će ja biti heroj samo među muslimanima, ja onda neću da budem takav. Ali ako će ja biti heroj među Sarajljama, među svim Sarajljama, bez obzira na način, meni će biti drago da budem takav. Ovdje nije.